nas trojica vjerskih službenika, dakle Efendija Salih Zukić, otac Goran i ja smo članovi odbora za međureligijsku suradnju ovdje u Novom Travniku i mi smo bili pozvani od načelnika gospodina Stjepana Duje doći na proslavu Dana općine, što je izuzetna čast i veliko zadovoljstvo. Nas trojica, osim Dana općine, nađemo se vrlo često. Ta fotografija je možda samo jedan blic događaj iz našega života. Jedan lijepi pokazatelj da u Novom Travniku ima života, da u Novom Travniku mi možemo zajedno. Ovo je mjesto za sve doista. Često puta nama drugi smeta pa mislimo da nam je tijesno. Međutim, ima dovoljno prostora za svakog čovjeka, bez obzira na vjeru, naciju, bez obzira na bilo koje razlike koje danas neko postavlja. O tim razlikama ne bismo trebali razmišljati, a kamoli govoriti. Nego jednostavno u svom identitetu ostvarivati sebe i kao vjernik, i kao Bošnjak, i kao Hrvat, i kao Srbin, i kao Rom, i kao ne znam koliko ovdje jako puno nacija ima. Ostvarivati se i davati doprinos da ovaj grad doista bude grad budućnosti, grad mladosti. Ne samo mladosti po pitanju godina, nego mladosti po pitanju ideja, mladih ideja koje će nam doprinijeti da svima bude dobro.